Papa Franjo je u Bazilici Svetog Petra na nedjelju Dobroga Pastira preslavio euharistijsko slavlje tijekom kojeg je zaredio 9 đakona rimske biskupije. U svojoj propovjedi papa ih je podsjetio kako Isus od njih želi da budu pastiri svetog i vjernog Božjeg naroda. Pozvao ih je na 4 bliskosti. Bliskost s Bogom, s biskupom, bliskost među njima i bliskost s Božjim narodom. Bit ćete svjedoci naroda, a ne klerici, istaknuo je Sveti Otac, napominjući kako će u životu vidjeti razne probleme u životu, pozvavši ih na milosrđe i praštanje, te također na udaljenost od oholosti, ponosa i novca. Papa Franjo je istoga dana, prije molitve Kraljice Neba na Trgu Svetoga Petra, komentirao evanđelje i istaknuo da Isus štiti, poznaje i voli sve svoje ovce. Isus voli svaku svoju ovcu. Neka nam Presveta Djevica Marija pomogne da budemo prvi koji će prihvatiti i slijediti Dobroga Pastira, kako bismo radosno surađivali u njegovom poslanju, rekao je na kraju papa. Nakon molitve Kraljice Neba, papa je među ostalim pozvao na molitvu za poginuli braću i sestre, osvrćući se na tragediju koja se dogodila u Sredozemnom moru. Riječ je o osobama, ljudskim životima koji su 2 dana uzalud molili pomoć koja nikada nije stigla. Papa se, osim toga, spomenuo i 82 žrtve požara u jednoj bolnici za bolest COVID-19 u Bagdadu. Na blagdan Svetog Marka, don Tomislav Končurat, župnik župe Gorica Raštane u Zadarskom zaleđu, blagoslovio je polja odlaskom na njive podno župne crkve u Gorici. Tražimo Božju milost za trud naših ruku. Isus sam kaže, bez mene ne možete učiniti ništa. 4. mjesec je proljetni mjesec, ali ipak neka znaju, baš kao i sada, biti studeni. Ljudi nisu imali nikakve zaštite, ventilatore, grijače, pesticide i ne znam što sve ne. Oni su vjerovali. Jednostavno, to je bio njihov izričaj. Ljudi su imali povjerenje i vjerovali Bogu da On jedini može sve očuvati i blagosloviti, zaštititi. Rodove i plodove od poplava, oblaka, vjetrova, zlih godina i svih štetnih životinja i sve što je nama korisno, blagoslovi. I masline, i voćke, i vinograde, i žito koje siju, i plodove. Evo, Ravni Kotari su srce Hrvatske koje odgaja. Evo, da tu bi mogli na uzgoju cijelu Hrvatsku hraniti. Evo, to je ono, i to su naši ljudi, vrijedne ruke. Najprije tražimo blagoslov, a onda zahvaljivanje. Evo, čini mi se da smo mi to zahvaljivanje puno više izgubili nego prošnju. Jer kad nam je nešto teško, onda se sjetimo Boga i molimo. Ali kad nam to Bog dadne, onda zaboravimo na njega. Blagoslov i zazivanje na sve, plodove i zelje smo tamo spominjali, i sočivo, i vrtove, sve ono čime ljudi preživljavaju. Puno mi znači i sjeća me na moje djetinjstvo. I velike se procesije pravile kroz naša polja. To se obavljalo od crkve, pa Raštane gornje, zaseok Lužine, Raštane donje i na svim bunarima gdje su bili bunari, tu se je stajalo i tu se čitalo evanđelje i blagoslov se polja obavljao. Procesije su bile pokorničkog karaktera. Dakle, pravimo pokoru za blagoslov, da bismo mogli kasnije zahvaljivati. I posebno se traži zagovor svih svetih, evo cijelo nebo, da se utječe Bogu da nas zaštiti. Sveti Ivane Krstitelju, voli za nas, da snopove naše skupimo. Ovo je život. Na polju se događa život. Jel? Iz polja izvire. Koliko puta Isus baš govori o sjemenu koje klija, o dobrom pastiru, evo danas smo slušali, koji izvodi na pašnjake. Evo, jer Bog tamo daje život. Mi smo se nekako zatvorili i to nas otuđuje. A kad izađemo vani na otvoreno, onda smo otvoreni prema svima. Onda se srce otvara i sve vuče k tom. Da u svemu što vidimo oko sebe tražimo ono božansko, jer Bog to dariva. Zaklinje vas li duhovi Bogom živim, Bogom pravim, Bogom svetim, da ne činite štete u našim baštinama, tučom, vjetrom, studeni, zapovjedavan u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, da ne pošaljete nikakve nedaće na naše zemlje. Baš povjerenje.
može čovjek zasijati. I ako nema povjerenja da će Bog dati kišu, da će Bog sačuvati od studeni, od leda, nikad ne bimo ništa posijali niti posadili. Ali evo, tu baš iz toga izlazi vjera. Današnji čovjek misli da sve drži u svojim rukama i to je ono što je veliki problem. Nemamo povjerenja, a Bog hoće pusti meni jedan kraj, ja ću te voditi. I to je to. I kad radimo na tom, jel, hoće mi Bog dati, hoće mi sačuvati od leda ovu zemlju i ovo, to je ta Božja suradnja na koju nas je Bog pozvao već na početku stvaranja svijeta. Dolaskom župnika Don Tomislava u ovu župu, puno se toga vratilo na bolje. Puno toga. Oživio je župu. On je raspalio svjetovna župnik. Da oškropiš rosom svoga blagoslova ove plodove koji si se udostoja okrijepiti daždom i suncem, dopusti Gospode puku svome.